Glava 30. Riječi Akura sina Jakejeva, sabrane riječi toga čovjeka Itijelu i Ukalu. Ja sam luđi od svakoga i razuma čovječijega nema u mene. Niti sam učio mudrosti, niti znam svetih stvari. Ko je izašao na nebo i opet sišao? Ko je skupio vjetar u pregršti svoje? Ko je svezao vode u plašt svoj? Ko je utvrdio sve krajeve zemlji? Kako mu je ime? I kako je ime sinu njegovu znaš li? Sve su riječi Božije čiste. On je štit onima koji se uzdaju unj. Ništa ne dodaji k riječima njegovim da te ne ukori i ne nađeš se laža. Za dvoje, molim te, nemoj me se oglušiti dok sam živ. Taštinu i riječ lažnu udalji od mene. Siromaštva ni bogatstva ne daj mi, hrani me hljebom po obroku mom, da ne bih, najedavši se, odrekao se tebe i rekao, ko je Gospod? Ili, osiromašivši, da ne bih krao i uzalud uzimao ime Boga svojega. Ne opadaj sluge gospodaru njegovu, da te ne bi kleo i ti bio kriv. Ima rod koji psuje oca svojega i ne blagosilja matere svoje. Ima rod koji misli da je čist, a od svoga kala nije opran. Ima rod koji drži visoko oči svoje i vjeđe mu se dižu uvis. Ima rod kojemu su zubi mačevi i kutnjaci noževi, da proždire siromahe sa zemlje i uboge između ljudi. Pijavica ima dvije kćeri, koje govore, daj, daj. Ima troje nesito i četvrto nikad ne kaže dosta. Grob, materica jalova, zemlja koja ne biva sita vode i oganj koji ne govori dosta. Oko koje se ruga ocu i neće da sluša matere, kljuvaće ga gavrani s potoka i jesti orliči. Troje mi je čudesno i četvrtoga ne razumijem. Put orlov u nebo, put zmin po stijeni, put lađin posred mora i put čovječiji k djevojci. Taki je put bludničin, jede i ubriše usta pa veli, nijesam učinila zla. Od troga se potresa zemlja i četvrtoga ne može podnijeti. Od sluge kad postane car, od bezumnika kad se najede hljeba, od puštenice kad se uda, od sluškinje kad naslijedi gospođu svoju. Četvoro ima maleno na zemlji, ali mudrije od mudraca. Mravi, koji su slab narod, ali opet pripravljaju u ljeto sebi hranu. Pitomi zečevi, koji su nejak narod, ali opet u kamenu grade sebi kuće. Skakavci, koji nemaju cara, ali opet idu svi jatom. Pauk, koji rukama radi i u carskim je dvorima. Troje lijepo korača i četvrto lijepo hodi. Lav, najjači između zvjerova, koji ne uzmiče ni pred kim. Konj, opasan po bedrima, ili jarac, i car na koga niko ne ustaje. Ako si ludovao ponesavši se, ili si zlo mislio, metni ruku na usta. Kad se razbija mlijeko, izlazi maslo. I ko jako nos utire, izgoni krv. Tako, ko draži na gnjev, zabeće svađu.